dao o jednom skandalu koji se upravo dogodio na odboru za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost. A skandal je? Dakle, poštovani, hvala vam. Obavještavam vas da sam kao član odbora upravo izašao iz sjednice koja je zatvorena za javnost, kada je na dnevni red stavljena rasprava o izvješću o radu VSOE za 2022. godinu i koji je podnositelj izvješća poštovani general Ivica Kinder, kao, ne znam kako bi ga nazvao, šta je on sad u ostavci ili smijenjen, čelnik SOE. Ja sam uložio povredu poslovnika predsjedniku odbora, da je povrijeđen članak 238. točka 6. odstupanje od pravila ponašanja u Saboru, jer je nedopustivo, po mom shvaćanju, da mi slušamo izvješće o radu službe od strane čelnika službe koji je osumnjičen za najteža, najstroža i neočekivana kaznena djela, koruptivna kaznena djela, gdje su uvezana još 14 službenika njegove službe, i da je to zapravo, laički rečeno, blasfemično da na saborskom odboru takve kategorije mi raspravljamo o izvješću koje prezentira osumnjičenik za najteža kaznena koruptivna djela. Smatram da je to posljedica, ja ne želim osuđivati, ja sam i na odboru rekao da osobno mi je žao čovjeka generala Kindera koji je u jednoj nezavisnoj poziciji, zapravo nehumano se prema njemu postupa, jer da se s jedne strane prisiljava da brani izvješće, a s druge strane ga se kazneno progoni, a to dovodim u vezu sa nefunkcioniranjem naše izvršne vlasti, prije svega predsjednika vlade, nadležnog ministarstva i predsjednika države. I to je sada tema za hrvatskoj javnosti reći da nam je doista ugrožena vojno-obrambena sigurnost, jer nam služba takve kategorije ne funkcionira godinu dana od rata u Ukrajini, gdje to treba biti na entu kategoriju zapravo stavljeno. Svi ti naši tajni agenti moraju biti maksimalno eksploatirani, njihova mreža, a u biti su upravo ovakvim kriminalističkim obradama trajno inhibirani, zatvoreni, odstranjeni iz službe, suspendirani, i sve to skupa nam govori u katastrofalno lošem stanju nacionalne i vojne sigurnosti, i mi saborski zastupnici moramo učiniti sve da hrvatskoj javnosti ukažemo da je za to odgovoran kako predsjednik države Republike Hrvatske gospodin Milanović, tako isto predsjednik vlade gospodin Plenković, jer je čitav splet njihovih privatnih netrpeljivosti, osobnih sukoba i svađa dobio sada jednu novu kategoriju ustavnu, kršeći ustavna ovlasti i prava svakog od njih, dovedena je direktno u opipljivo stanje vojne nesigurnosti Republika Hrvatska, hrvatski narod. Gospodine Sačiću, ja se pričavam da što vas završio sam, da. Imate li vi službenu informaciju o tome da je general vojnik Ivica Kinder da se protiv njega vodi kazneni progon, odnosno da je osumnjičen u ovoj priči, s obzirom da USKOK u ovoj fazi vodi samo... Imam informaciju da ga predsjednik države pozvao na razgovor prije 6-7 mjeseci i rekao mu: čuj, ti si krasan, divan, snažan, ja te volim, ali ja te suspendiram, do daljega nećeš obnašati tu dužnost. To je za mene, kao saborskog zastupnika, sasvim dovoljan razlog da se ovako oštro usprotivim tom nepravu, tom zapravo ugrožavanju nacionalnog interesa Republike Hrvatske. Prema tome, odgovorio sam... Imate informaciju da USKOK protiv gospodina Kindera vodi kazneni progon. Dakle, konkretno vas pitam, otkud vam informacija da je on osumnjičen? Moja informacija da je on usumnjičen govori sama činjenica da ga predsjednik suspendirao, predsjednik države, da ga suspendirao i odstranio od daljnjeg obnašanja tako složene zadaće. Pa kakvu drugu bi informaciju trebao imati? Znači da te predsjednik suspendira, nešto govori, pa nije predsjedniku s neba pala odluka.
To je znak da taj čovjek u službi koji obnaša čelnu dužnost ne kontrolira stanje ili je on objektivno zapovjedno odgovoran. Prema tome, ne znam zašto problematizirati i uopće samu informaciju da su stvari katastrofalno loše, pogubne za pravni poredak Republike Hrvatske. Jeste pročitali izvješće o tome? Šta smo slušali o tome na odboru do sada? Pa meni je odvratno uopće slušati to. To je kao da meni prezentira stanje sigurnosti antikriminalne Republici Hrvatskoj, čovjek koji je zapravo suspektan do te kojeg se vodi postupak u Republici Hrvatskoj. Ne želim uopće slušati o takovih osoba njihove govore, jer je to odvratno. Hrvatska javnost ima standarde, imamo kazneni zakon, zakon o kaznenom postupku, zakon o vojnoj i nacionalnoj sigurnosti i to trebamo slušati. Objektivno govoreći, ne može se niko pojaviti pred ovim saborom koji ima iza sebe sumnje na izvršenje teških kaznenih djela. Bilo da su zapovjedne naravi, bilo da su neposredno izvršiteljski. Nisam, mi ne pada na pamet, jer ga smatram napred govoreći smećem koji ne može pridonijeti sigurnosti vojnoj. Što ću čitat kad imam 13 agenata koji su krali dnevnice, ljudi moji. Pa što će mi on pametno reći o stanju sigurnosti, a imamo godinu dana rat u Ukrajini. Pa mislim, daj, uključimo se. Pa to sam zgranut, kao i vi. I zato sam uložio povredu poslovnika i to nije smjelo doći uopće u Sabor. To je vrijeđanje elementarnih osjećaja pravednosti hrvatskog naroda, a i institucije digniteta ovog Sabora. Znači, da nisu mogli naći neku drugu osobu ili neku drugu varijantu da nam prezentira ta izvješća, to saborske službe ili službe Vlade Republike Hrvatske ili predsjednika, to je njihov teret, njihova odgovornost i ja ih zbog toga prozivam. S opravdanjem i ljut i oštar i zgran. I to mi je odvratno. Ja ne želim slušati izvješća od potencijalnih kriminalaca. Amen. To je moje pravo. Hvala vam lijepo.